ušli smo u utakmicu. Nažalost, iz praktički prvog napada primili gol i vrlo brzo odmah smo dobili drugi gol. Šok na početku, bilo se teško vratiti, onda smo pokušali sa nekim onako brzim napadima doći što je moguće prije u šansu, u situaciju da se vratimo u život. Imali smo neke promašaje, nismo na vrijeme zabili gol i do poluvremena onda kako je bilo 2-0, drugi dio smo pokušali ući u neki još veći rizik. Ostavljali smo širok prostor, to nas je kaznilo za treći gol, ali ok, znamo da smo išli u rizik. Onda i crveni karton, svega je bilo, ali jednostavno nismo dovoljno dobro ušli u utakmicu da bi danas ovdje uzeli bodove i treba sad vidjeti kako se što prije oporaviti i pripremiti za sljedeću utakmicu. Tako dođe to nekad tako da se sve okrene na kontra stranu i što je moguće prije iz toga izvući pouke i pripremiti se da je što je moguće bolja ekipa i spremnija za Maribor. Danas sad treba prvo podvući crtu, vidjeti ko je živ, ko je zdrav, ko nije suspendiran što se tiče kartona, pa ćemo onda sastavljati za četvrtak.